Dobar dan i dobrodošli u novu lekciju. Danas ćemo naučiti osnovne izraze za čestitanje u različitim situacijama, poput rođendana, imendana, vjenčanja i drugih posebnih prilika. Rođen dan, rođendan. Rođen dan, rođendan. Rođendani su posebni dani kada slavimo još jednu godinu života. U Hrvatskoj, kao i drugdje, rođendanske čestitke su uvijek iskrene i prijateljske. Sretan rođendan! Sretan ti rođendan! Želim ti sretan rođendan! Sretan ti rođendan, Ivana! Nadogradimo ove čestitke s dodatnim željama. Sretan ti rođendan, Ivana! Želim ti puno sreće, zdravlja i veselja. Nadam se da ćeš imati predivan dan. Neka ti se ostvare sve želje. Sretan ti rođendan, Ivana! Želim ti puno sreće, zdravlja i veselja. Nadam se da ćeš imati predivan dan. Neka ti se ostvare sve želje. Imendan. Ime. Dan. Imendan. U mnogim europskim zemljama, uključujući Hrvatsku, imendan je dio tradicije. U mnogim europskim zemljama, uključujući Hrvatsku, imendan je dio tradicije. Imendan je dio tradicije i dobar razlog za slavlje. Imendan je dan posvećen svecu, po kojem je osoba dobila ime. Imendan je dan posvećen svecu, po kojem je osoba dobila ime. Sretan imendan! Sretan ti imendan! Želim ti sretan imendan! Sretan ti imendan, Kata! Sveta Kata, snijeg na vrata. Kada ti je imendan? Kada ti je imendan? 25. studenog. 25. studeni. Dvadeset peti studeni. Sveta Katarina. U studenom je jako hladno. Uskoro će pasti snijeg. Sveta Kata, snijeg na vrata. Pa sretan ti imendan, Kato! Nadam se da ćeš imati predivan dan. Želim ti puno sreće, zdravlja i veselja. Postoje mnoge prigode za koje možemo čestitati. Evo nekoliko primjera. Čestitam na pobjedi. Čestitam na zarukama. Čestitam na uspjehu. Čestitam na svemu. Svaku čestitku možete nadograditi dodatnim željama, ovisno o prigodi. Nadam se da ćeš imati predivan dan. Nadam se da ćeš imati predivan dan.